Savjet kako čuvati pogled u ovim teškim vremenima razvrata i razgoličenosti. Mnogo je savjeta kako i na koji način da čovjek pazi na svoj pogled, da živimo u vremenu i razvrata i razgoličenosti i nemorala i doista je teško obuzdati svoj pogled, ali čovjek vjernik treba da se nosi, da pokušava, da se trudi, ne da se prepusti. Ne, mora se truditi, a u svemu tome sigurno će biti i neki propusta i bit će teško, ali treba. Jer gospodar zemlje i nebesa je naredio muškarcima da obore poglede i ženama je naredio poglede. Ne bi nam naš gospodar naredio nešto što je nama nemoguće ispuniti, već se trebamo truditi. Pa primjer radi, čovjek treba da zna da je vid velika blagodat. Blagodat od Allaha, pa ako mi gledamo nešto što je zabranjeno, na taj način tu blagodat zloupotrebljavamo. Pa je dobra metoda koja će čovjeku pomoći prilikom obaranja pogleda da se čovjek sjeti da ima blagodat. Šta bi onaj slijepi čovjek dao da ima blagodat vida? Dao bi sve na svijetu. Pa čovjek treba da tu blagodat vida koristi na halal i dopušten način. Isto tako da bude svjestan da ga uzvišeni Allah tebarek ve taala neprestano vidi. I onog momenta kada čovjek gleda nešto što je zabranjeno, uzvišeni Allah ga tada vidi, meleki su zapisali grijeh kojeg je učinio, a njegovi ekstremiteti će na sudnjem danu svjedočiti protiv njega. Isto tako, obaranje pogleda uzrokuje slast u ibadetu, a neobaranje pogleda čini da čovjek ne osjeti slast u ibadetu. Insan koji čuva svoj pogled, uzvišeni Allah mu to nadomjesti da osjeti slast u učenju Kur'ana, slast u dovi, slast u namazu, za razliku od čovjeka koji razgleda, ne kontroliše svoj pogled, gleda u harame, on obavlja ibadete, uči Kur'an, uči dovi, klanja namaz, ali nema slasti u tom ibadetu. Isto tako, pogled. Šta čovjek dobiva ako pogleda neku ženu koja mu je zabranjena? Dobio je da je zarazio svoje srce. Ta slika te žene će ostati u njegovim mislima godinama, a ništa ne može dobiti. To je kao da uzmete med i kroz staklo dirate rukama ili ližite. Možeš lizati koliko hoće, to je med je unutra. Tu ženu koju si ti vidio, ne možeš doći do njih. A ostala je u tvojim mislima. S druge strane, može taj pogled biti inicijalna kapsula da kriniš za njom, pa da ju uznemiravaš, pa da ju napastuješ, a možda i da ju upoznaš i možda da počneš sa njom nemoral. Pa je pogled otrovna strelica šetanova. Prvo što će slika te žene ostati tebi dugo u mislima. Taj pogled može biti inicijalna kapsula, ne daj Bože da ju napastuješ. Može biti inicijalna kapsula da se sa njom upoznaš, pa da ne daj Bože učiniš grijeh. Pa čovjek se treba čuvati svoj pogled. Uglavnom, to su ti neki savjeti kako i na koji način čovjek da čuva pogled u ovim teškim vremenima.